Dragi prijatelji, dobro nam došlo. Danas pravimo nama jedan od najboljih namaza. E, za ovaj namaz, kao što vidite, pripremili smo 4 crvene roge paprike. Ovdje je grčki jogurt, 150 g, 200 g feta sira, bijeli luk, 4-5 komada čehna, što više to bolje. Prvo ćemo paprike samo da oslobodimo ovih gore krajeva. Ovaj dio viška, znači, treba izbaciti. Pripremili smo našu vatrostalnu posudu, vi možete tepsiju, manju, veću, kako god želite. Bitno je da paprike mogu fino stanu. Ovako. Bijeli luk ćemo staviti ovako, čehna cijela unutra. Sad ćemo preliti sve maslinovim uljem. Ako nemate maslinovo, možete i suncokretovo, ali ja preporučujem maslinovo. Rerna je zagrijana na 200 stepeni i paprike treba fino da se zapeku. Evo, nakon 30 minuta paprike i bijeli luk fino pečeno, fino miriše, zaista je lijepo i za pogledati, a bit će kasnije lijepo i za okusiti. Paprike ovako fino moramo isjeckati na manje komade, još su vruće. Stavimo našu sjeckalicu. Dodamo i pečeni bijeli luk. Ovu masnoću obavezno iskoristimo iz posude. Dodamo 2 kašike maslinovog ulja. Zatim fino isitnimo feta sir i dodamo u sjeckalicu. Dodamo i grčki jogurt. Ja obavezno dodam i sjemenke čili paprike, jer volim ljuto, vi ne morate ako baš ne volite. I sve to fino stavimo u sjeckalicu i sve izmiksamo. Na kraju sve prebacimo u jednu posudu. Isjeckamo svježi peršun, malo odozgo to prekrijemo. Naravno, možete sve fino sada izmiješati peršun sa premazom da se sve sjedini. I kao za prvu degustaciju odabrali smo mali komad hljeba da to probamo. Pogledajte kako lijepo ovo izgleda na hljebu, a ovaj namaz od paprika možete naravno koristiti i kao namaz ili premaz preko pečenog krompira, dinstanog mesa, crvenog ili piletine. Uglavnom probajte recept i bit ćete sigurno zadovoljni. Prijatno!